Nakon turbulentnog perioda dve bivše devojke Zvazdana Slavnića, Aleksandra Nikolić i Anđela Đuričić, izazvale su pažnju javnosti svojim nedavnim susretom. Naime, njih dve su se nedavno srele na kafi i podelile ovaj trenutak sa svojim pratiocima na Instagramu. Iako su njih dve bile u centru pažnje zbog svojih turbulentnih odnosa u prošlosti, ovaj susret je pokazao da su uspele da prevaziđu nesuglasice i negativne događaje iz prošlosti. Njihov susret izazvao je brojne reakcije i komentare na društvenim mrežama, a mnogi su izrazili oduševljenje zbog njihovog pomirenja. Dugo se spekulisalo o njihovom susretu, a sada je usledilo novo iznenađenje. Naime, Anđela je najavila dolazak u emisiju Filipa Cara, koja će se na TikToku održati danas u 20 časova, kako je i sami Filip potvrdio. Znate da ne idem po emisijama i ne dajem intervjue. Mojom odlukom da se povučem, međutim, kod mog brata ću uvek biti radoviđen gost. Napisala je Anđela đuričić pa najavila svoje gostovanje u emisiji. Međutim, ona neće biti sama. Pored nje, u Filipovoj emisiji gostovaće i sestra Anelija Ahmić Sita, koja će otkriti nove detalje o odnosu Aneli i Asmina Durđića pa odgovoriti na brojne komentare i optužbe. Angela i Sita će večeras biti potpuno iskrene, a Filip je spremio zanimljiva pitanja za njih. Te će publika imati priliku da čuje sve o čemu su obe dugo čudale.